I danas su sa nama mladi reporteri kampanje medijske pismenosti Birajmo šta gledamo, koju s podršku UNICEF-a pokrenula Agencija za elektronske medije Crne Gore, a podržava javni servis. Tara Simović i Matija Sekolić ovoga jutra sa nama. Istraživanje koje je sprovedeno u okviru ove kampanje sadrži brojne podatke o tome kako roditelji i djeca koriste razne vrste medija. Danas, na primjer, pričamo o podacima koji se tiču roditelja i njihovog uticaja na djecu kada je u pitanju korišćenje medija. Vrlo je zanimljivo da podijelimo sa vama ovu informaciju da svako drugo dijete uzrasta od 9 do 17 godina kaže da se dešava, da mu roditelji daju da gledaju apsolutno šta god hoće ili šta god se na TV-u ili na YouTube-u pojavi dok oni završe svoje obaveze. To priznanje da to radi preko 60% roditelja je upravo tema koju ćemo ovog jutra otvoriti. Kako ovo komentarišu mladi reporteri, evo prilike da ih pitamo. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našli. Izvolite. Pa ovo češće priznaju roditelji mlađe djece i sama djeca mlađeg uzrasta. Ono što je ključno jeste da mediji, to jest da mediji nisu dobra dadilja ako djeca na njima mogu da gledaju što god žele, pogotovo djeca mlađeg uzrasta. Lijepo ste to rekli, da. Koja nemaju razvijenu kritičku svijest i ne umiju da razlikuju medijski svijet od stvarnog svijeta. I ono što je također važno jeste da djeca ograniče vrijeme koje će provoditi uz mediji, da umjesto prekomjernog korištenja medija provode više vremena družeći se i igrajući se sa drugom djecom. Ja bih se također nadovezao na taj podatak koji ste već spomenuli sa još jednim, a to je da 81% djece kaže da je u njihovoj kući često uključen televizor, čak i ako ga niko ne gleda, već samo da bi tu bio neki zvuk u pozadini. I taj podatak nam jasno govori o tome da se u većini domaćinstava ne vodi dovoljno računa o tome da nisu baš svi televizijski sadržaji adekvatni za djecu, ni da ih gledaju, ni da ih slušaju. I na osnovu toga smo... Troši se struje. Naravno, pored svega. I na osnovu toga smo jednostavno u pjesmu koju smo radili sa ambasadorom dobre volje UNICEF u Crnoj Gori Ramom Deusom uvrstili stihove "Treba samo da ga palim kad mi stvarno treba, u suprotnom od tehnike nema mnogo ljeba." Kako bi onda vi možda ovog jutra definisali taj odnos između roditelja i djece kada su mediji u pitanju? Čime da se zamijeni u suštini taj sadržaj koji na kraju krajeva, bez obzira da li je internet sadržaj, da li je medijski sadržaj, televizije, radio, niko ne sluša, niko ne gleda, ali eto, čisto se nešto dešava. Da li možda nekom lijepom muzikom, nekom malo ljepšom atmosferom i na koji način da roditelji sa djecom pričaju o medijskim sadržajima, da djeca ih ne pogledaju i kažu, ne mogu da vjerujem da pričamo na ovu temu. Da, pa svakako bi trebalo se promijeniti medijski sadržaj da se da u kući bude i prijatnije i ljepša atmosfera. A pored toga, istraživanje pokazalo da 1/5 djece je reklo da roditelji sa njima rijetko ili uopšte ne razgovaraju o medijskim sadržajima, to jest o TV i internet sadržajima koje njihova djeca konzumiraju. A kada su u pitanju video igrice, tu je nažalost taj procenat još veći, jer je 1/3 djece reklo da njihovi roditelji uopšte ne razgovaraju sa njima rijetko ili uopšte ne razgovaraju sa njima o video igricama koje djeca konzumiraju, koje su često, nažalost, agresivnog sadržaja. I te podatke bi se mogli da tumačimo i kao apel roditeljima da moraju da razgovaraju sa svojom djecom o tome kako medijske sadržaje njihova djeca konzumiraju. I ono što je povrh svega bitno, da im obrazlože zašto ne bi trebalo neki medijski sadržaj da prate. Zato što će tako djecu s pomoć svojih roditelja da neke svoje kriterijume postave i da naravno i kasnije primijene kako bi mogli na kraju i sami da biraju koje će TV internet sadržaje da gledaju i igrice da igraju. Da, zbog toga mi danas upućujemo apel roditeljima da od ranog djetinjstva razgovaraju sa djecom o medijskim sadržajima i da na taj način kod njih izgrade sistem zdravih vrijednosti i kritičke svijesti kako bi djeca umjelo da razlikuje medijski svijet od stvarnog svijeta. I također roditelji ne mogu to postići tako što će im zabranjivati medijske sadržaje, ali tako bez objašnjenja. Važno je da roditelji pronađu vremena da razgovaraju sa djecom o medijskim sadržajima i da im objasne zašto im ne dozvoljavaju da posmatraju određene medijske sadržaje. I također je veoma važno da roditelji razgovaraju sa djecom i postavljaju im neka osnovna pitanja kad god se bira neki medijski sadržaj, kao na primjer zašto misliš da ova igrica dobra, šta ti donosi učešće u njoj, da li samo zabavu zato što istovremeno igraju tvoji vršnjaci ili kroz nju razvijaš neke nove vještine. I
to bi trebalo da roditelji češće primjenjuju, a također možda roditelj smatra da je neka igrica zaglupljuća ili da razvija agresiju i to su opet neke teze za razgovor sa djecom. I na taj način roditelji postiču djecu u stvari da kritički razmišljaju, da analiziraju medijske sadržaje i da sami zaključuju šta je dobro, a šta je loše u njima. I nakon te analize roditelji trebaju da također razgovaraju sa djecom koliko vremena djeca smiju u stvari da provode uz neke medijske sadržaje i koje medijske sadržaje im dozvoljavaju u stvari roditelji da posmatraju. I prema istraživanju 6% djece je samo reklo da smatraju nepravednim ograničenje kojim roditelji uvode, a koja se tiču vremena koje smije da provode uz određene medijske sadržaje. I to znači u stvari da djeca shvataju da je ovo potrebno, ali na roditeljima je da im objasne kroz razgovor šta je to što oni pronalaze adekvatno medijima i kako oni to u stvari pronalaze i da nauče djecu da primjenjuju taj isti kriterij. Ali da ih navedu na alternativne aktivnosti kako ne bi sve vrijeme provodilo uz neke medijske sadržaje neprovjerene. Vidjela sam da skoro 1/4 djece kaže da im roditelji objasne zašto im zabranjuju da prate neki medijski sadržaj i da pritom s njima razgovaraju i o drugim aktivnostima u kojima djeca mogu da učestvuju umjesto toga. Bilo bi dobro da ovakvu praksu primjeni svaki roditelj, ne samo 1/4, pa ih danas evo pozivamo na to. Imamo još vremena, poruku za kraj. Pa ja bih eto naveo da se ovaj apel odnosi podjednako kako na očeve, tako i na majke, da trebaju da razgovaraju sa svojom djecom o medijskim sadržajima koje konzumiraju i da prosto trebaju da ih upućuju na te aktivnosti. A pored toga, veliki broj djeca kaže, da to jest 60% djeca kaže, da i oba roditelja, i majke i očevi, postavljaju ta pravila kada je u pitanju konzumiranja medijskih sadržaja. Ali svako peto dijete kaže da to rade samo majke. A pored toga, jedan interesantan podatak jeste da veliki broj djece kaže, to jest svako drugo dijete, kada porodica na okupu gleda neki TV program, sadržaj, da je u najvećem broju slučajeva daljinski upravljač kod oca, tako da on ima tu odgovornost da izabere prave medijske sadržaje koji su adekvatni za cijelu porodicu, tako da mora da misli najviše na djecu. Tako da, sumo sumarum, roditelji, razgovarajte sa vašom djecom o medijskim sadržajima koje konzumiraju i razgovarajte o tome kako bi oni mogli sami da prosude koji su to najbolji za njih. Da, zbog toga mi danas upućujemo veoma jasnu poruku svim očevima i majkama, to je birajmo šta gledamo i razgovarajmo o tome. Uživala sam u vašem gostovanju i ove srijede, vidimo se za 7 dana. Hvala vam još jednom. Hvala.